Ovo je hrana koju supermarketi više ne žele prodavati, ali Uwe Zauer je presretan što je može povoljno kupiti. Ovaj 68-godišnji penzioner kaže da je to jedini način da dođe do hranjivog obroka. Dodaje kako je zbog rasta cijena postalo nemoguće preživjeti s penzijom od 368 eura koju prima. Imam sve manje novca, a cijene energenata i dalje rastu. Jedva sastavljam kraj s krajem. Da nema organizacija poput ove, bio bih u još težoj situaciji. Nakon što se registruju, ljudi mogu probrati među prikupljenim namirnicama kojima istječe rok, ali u posljednje vrijeme dio građana moraju odbijati jer hrane nemaju dovoljno. Broj ljudi koji nam dolaze drastično je povećan i morali smo obustaviti registrovanje novih korisnika. Prisiljeni smo hranu davati samo onima koji su dugo kod nas. Ovo je veliki problem, ali šta da radimo? Jednostavno nemamo hrane. Isto je i u ostalim bankama hrane kojih je u Njemačkoj gotovo 1000. Većina ljudi ovdje zbog stida ne želi da ih snimamo. Neki su mi rekli kako ne želi da njihove kolege saznaju da zavise od pomoći u hrani. Iako je ovo jedna od najbogatijih zemalja svijeta, nejednakost je proteklih mjeseci došla do izražaja. Danas su i zaposleni ljudi s redovnim prihodima prisiljeni obraćati se za pomoć bankama hrane. Kako bi im pomogla da se izbore s visokom inflacijom i plaćanjem računa, vlada je svim Nijemcima osigurala novčane isplate. Ali organizacije kažu da to nije dovoljno. Vlada mnogo priča, ali mora više djelovati. Radimo ovo bez naknada. U jednoj ovakvoj zemlji u normalnim okolnostima ne bismo mi bili ti koji pomažu ljudima. Hilde Hertal je za 13 eura uspjela kupiti namirnice za naredne dane. Kaže kako joj je uvijek mučno doći ovamo. Penzija mi nije dovoljno velika. Država nas je zeznula. Parlamentarci dobijaju 700 eura zbog visoke inflacije, a šta mi dobivamo? 50 eura. Sramota. To nije ništa. Strašno je kako se odnose prema starijima i mi smo marljivo radili za ovu zemlju. Banke hrane očekuju da će im u ovoj godini dolaziti još više građana, jer cijene vjerovatno neće padati dok zemlji prijeti i recesija.